emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog uzimanja nečega što se naziva oregano ulje. Ja vjerujem da će veliki broj vas ostati iznenađen sa današnjom emisijom. Saznaćete ćete zašto zapravo oregano ulje je toliko bitno, koji su nevjerojatne zdravstvene blagodati. Dati ću vam primjene kako se koristi oregano ulje za razne blagodati. Čak na kraju emisije ću vam dati jedan specijalni recept koji možete konzumirati pa da bi poboljšali vaše zdravlje. Oregano je jedna od onih začinskih biljaka koje veliki broj vas apsolutno redovito koristi. Najčešće ga koristite u kulinarske svrhe, međutim ono što veliki broj vas ne zna, danas postoji nešto što se naziva oregano ulje i mi ga možemo kupovati u raznim formama. Najčešće bude oregano ulje kao eterično ulje, međutim oregano se danas može kupiti u formi praha, čajeva, kapsula, tinktura na puno drugih situacija. Ulje oregana snažno je eterično ulje biljnog podrijetla sa svojim sličnim antibiotičkim, antibakterijskim, antivirusnim i antifugalnim svojstvima kada je u pitanju liječenje i sprečavanje raznih infekcija. Zdravstvene blagodati ulja oregana su nevjerojatne i danas ćete saznati puno više. Što je ulje oregana? Oregano ili Origanum vulgare je biljka koja je član obitelji metvice, labite. Smatra se dragocjenom biljnom robom više od 2500 godina u prirodnim lijekovima širom svijeta. Ima vrlo dugu primjenu u tradicionalnoj medicini za liječenje mnogih bolesti. U najvećem broju slučajeva se sa oreganom susrećete u kuhanju, ali ulje oregana ima mnogo snažnija svojstva. Iako je podrijetlom iz Europe, sada raste u cijelome svijetu. Oregano je popularan još otkad su ga grčka i rimska civilizacija koristile u ljekovite svrhe. Naziv oregano dolazi od grčkih riječi oros, što znači planina, i ganos, što znači radost ili sami užitak. Veliki broj vas, naravno da ne znate, ne educirate se o tome što su prirodni lijekovi, kako se prakticiraju praktično od davnina, međutim ono što trebate znati, ulje oregana ili oregano se tisućama godina koristi u zdravstvene blagodati. Ono što je nevjerojatno interesantno, već u davna vremena liječnici, znanstvenici, pa čak i obični ljudi su primjećivali kada oregano koristite iz nekih drugih perspektiva, specijalno u zdravstvene svrhe, može vam značajno poboljšati zdravlje. Eterično ulje oregana nastaje zračnim sušenjem lišća i izdanaka biljke. Nakon što se osuši, ulje oregana se ekstrahira i koncentrira destilacijom vodenom parom. Eterično ulje oregana može se pomiješati s nosivim uljem i nanijeti lokalno. Široko je dostupan kao dodatak prehrani i često se može naći u obliku tableta ili kapsula. Oregano sadrži spojeve koji se nazivaju fenoli, terpeni, terpenoidi. Imaju snažna antioksidativna svojstva i odgovorni su za miris oregana. Carbakrol, najzastupljeniji fenol u oreganu, pokazao se da zaustavlja rast nekoliko različitih vrsta bakterija. Timol, ovaj prirodni antimikotik također može podržati imunološki sustav i zaštititi se od toksina. Rozmarinska kiselina, ovaj snažni antioksidans, štiti od oštećenja uzrokovanim slobodnim radikalima. Smatra se da su ti spojevi u osnovi mnogih zdravstvenih prednosti oregana. Studije pokazuju da listovi biljke sadrže različite antioksidativne spojeve, kao što su fenoli, triterpeni, rozmarinska kiselina, ursolna kiselina i oleanolna kiselina. I kada govorimo o samom ulju oregana ili generalno o oreganu, jedna od prvih situacija koje bi vam trebale pasti na pamet, a kada govorimo o nekim zdravstvenim blagodatima, trebalo bi ovako razmišljati. Samo ulje oregana ima snažna antibakterijska svojstva.
Mi živimo u vremenima kada, mislim da ste to svi itekako dobro svjesni, konzumiramo enormne količine lijekova, u najvećem broju slučajeva bez ikakve potrebe. Jedan od onih učestalih poteškoća koje se događa većini osoba tijekom jesenskih i zimskih mjeseci su infekcije ovih gornjih dišnih puteva. Dakle, respiratorni problemi kao što su gripa, prehlada i slične poteškoće u najvećem broju slučajeva su uzrokovane sa nečim što se nazivaju virusi. Međutim, vi odlazite kod vaših liječnika i vi uvijek praktično na prvo kihanje, kašalj, visoku temperaturu, već nakon dan do dva uzimate antibiotike. Ono što trebate znati, antibiotici nisu i antivirusni lijekovi. Dakle, ako ste zaraženi virusom, antibiotici vama apsolutno ništa ne pomažu. I da ovo još jednostavnije shvatite. Mi živimo u vremenima kada su respiratorne infekcije u preko 90% slučajeva uzrokovane virusima, a vi svaki puta za virusnu problem uzimate antibiotike, što je na kraju krajeva izuzetno loše. Prekomjerna upotreba antibiotika i propisivanje lijekova širokog spektra kada nisu potrebni mogu uzrokovati niz problema. Može učiniti lijekove manje učinkovitima protiv bakterija koji su namijenjeni liječenju poticanjem rasta infekcija otpornih na antibiotike, a može izbrisati dobre bakterije, probiotike u tijelu koje pomažu probaviti hranu, proizvesti vitamine i zaštititi od infekcija između ostalih funkcija. Nažalost, antibiotici širokog spektra vrlo se često propisuju i često za stanja u koji nemaju koristi, kao što su virusne infekcije. Uzimanjem ulja origana je pristup širokog spektra zaštiti vašega zdravlja. Njegovi aktivni sastojci pomažu u borbi protiv više vrsta patogena, uključujući bakterije, gljivice i sami kvasac. I da ovo jednostavnije shvatite, vi ćete shvatiti da je ulje origana prirodni antibiotik. Dakle, drugi puta kad imate nekakvu virusnu infekciju, ne trčite kod svojih doktora, liječnika, da odmah dobijete antibiotici. Antibiotici su problem jer uništavaju vaš probavni sustav, specijalno dobre mikroorganizme u vašem probavnom sustavu. Jer vi u vašem tijelu imate enormnu količinu jako zdravih bakterija. I vi kada uzimate antibiotike, onda uništavate loše, ali i dobre bakterije, što jako je loše. Kada uzimate antibiotike, naravno da obavezno uz njih morate i uzimati i probiotike da se ova situacija ne bi događala. Međutim, u roku 3 do 10 dana bilo koja virusna infekcija gornjih dišnih puteva odlazi sama od sebe. Ako uzimate bilo koji prirodni lijek i malo kvalitetnijeg tipa, ta situacija će biti dobra i u redu. Ja bih praktično rekao 99% vas uopće ne treba antibiotike. Međutim, svi trčimo nakon dan, dva temperature i odmah uzimamo antibiotike. Bakterija Staphylococcus aureus je jedna od najčešćih uzročnika infekcija, što rezultira bolestima poput trovanja hranom i infekcija kože. Studije su proučavale je li eterično ulje origana na ovu bakteriju dobro i utvrđeno je da je 43% subjekata koji su primali ulje oregana značajno uklonilo ovu bakteriju. Istraživanja su također pokazala da eterično ulje origana može učinkovito biti protiv nekih bakterija otpornih na antibiotike. To uključuje Pseudomonas aeruginosa, Escherichia coli, oba su uzročnici urinarnih i respiratornih samih infekcija. I još jedan od onih velikih problema prekomjernog konzumiranja antibiotika, i to se danas jako učestalo događa. Vi kada recimo tijekom jedne godine više puta uzimate antibiotike, što više uništavate imunitet, svoje zdravlje, nakon određenog broja vremena vaše tijelo prestane biti aktivno ili manje reagira na nekakve antibiotike. I kad imate nekakvu bakterijsku infekciju i kad antibiotike uzimate puno puta zaredom, može se dogoditi da jednog dana vi jednostavno ne reagirate na antibiotike uopće, pogotovo kad vam trebalo. I onda u nekakvom broju slučajeva se dogodi da same bakterije mutiraju u toliko nevjerojatnu veličinu da postanu neotporne na antibiotike, što bi bilo jako, jako loše. Zato zapravo želim reći, antibiotike koristite kad trebate i u nuždi, a u međuvremenu koristite prirodne lijekove koji djeluju protiv bakterije. Jedan od onih koji bi vam mogao pomoći biti će naravno ulje od oregana.
Drugo, pomaže u smanjenju nuspojava lijekova. U posljednjih nekoliko godina mnoge studije su otkrile da je jedan od najperspektivnijih prednosti ulja oregana pomaže u smanjenju nuspojava od lijekova. Ove studije daju nadu ljudima koji žele pronaći način za brži oporavak nakon primjene jako opasnih lijekova, poput kemoterapije i upotrebe lijekova za kronična stanja poput artritisa. Treće, pomaže u liječenju atletskog stopala. Jedno istraživanje pokazalo da je kombinacija topline, soli i upotrebe eteričnih ulja oregana imalo inhibitorne učinke na Mycela T. rubrum, Encondylia T. mentagophytes bakterijskih sojeva koji obično uzrokuju gljivične infekcije poznate kao atletsko stopalo. Četvrto, pomaže u liječenju probavnih poteškoća, uključujući SIBO i žgaravicu. Nekoliko aktivnih spojeva se nalaze u oreganu vulgare, može pomoći probovi opuštanje mišića probavnog trakta. Također pomažu uravnotežiti omjer dobrih i loših bakterija u crijevima. Timol, jedan od aktivnih spojeva oregana, sličan je spoj s mentolom, koji se nalazi u ulju paprene metvice. Poput mentola, timol može pomoći u opuštanju mekog tkiva grla i želuca, što može pomoći u smanjenju gerba, žgaravice, nelagode nakon jela. Budući da pomaže uravnotežiti bakterije i bori se protiv rasta kvasca, eterično ulje oregana također je popularan prirodni tretman za kandidu i SIBO. SIBO je čest problem koji uzrokuje plinove, nadutost, netoleranciju na mnoge namirnice koje sadrže ugljikohidrate. Osim što živimo u vremenima kada nikada nismo bili bolesni. Mislim, stvarno, dragi moji gledatelji, najnovije studije pokazuju od prije nekoliko tjedana da otkad se vode računanja i mjerenja, mi nikada nismo bili bolesni. Dakle, naše čovječanstvo, čovjek je danas najbolesniji ikada, nikada u životu više nismo konzumirali lijekove, nikada više nismo bili bolesni, nikada više nismo živjeli ovako loše, specijalno i situacije našega zdravlja. Probavne poteškoće su jedne od onih nevjerojatnih situacija koje se značajno pojačavaju u zadnjih 30 do 40 godina. Kao i sve ove bolesti modernog čovjeka koji su prije 30-40 godina bile daleko iza ono od čega danas najviše umiremo i oboljevamo, su upravo specijalne bolesti, a jedna od onih najčešćih koje danas ljudi imaju su probavne poteškoće. Zato ne bi bilo loše da koristite ulje oregana u primjerenim dozama, kao što ću vam kasnije reći, moglo bi vam značajno pomoći funkcioniranju vaše probave. Isto tako, svi znate, atletsko stopalo, gljivične infekcije stopala, ulje oregana može pomoći, a ono što veliki broj vas ne zna, nuspojave kemoterapijske lijekova su česte, određene studije pokazuju da bi vam iz ove situacije moglo pomoći redovito i primjereno konzumiranje samoga oregana ulja. Peto, jačanje imuniteta, prevencija gripe i prehlade. Jednu kap ulja pomiješajte sa žlicom meda i odmah progutajte uz čašu hladne vode. Početnici se obično osjećaju neugodno prve 2 minute zbog izuzetne jačine ulja, te je moguća pojava štucanja ili podrigivanja. Takvi simptomi brzo prolaze, a nakon 7 do 8 minuta javlja se osjećaj bolje cirkulacije. Kap ulja možete pomiješati sa sokom od naranđe ili kefirom, ali nikad ga nemojte pomiješati sa limunovim sokom. Odrasle osobe ga trebaju koristiti 3 puta na dan nakon obroka, a kad se naviknete na okus ulja divljeg oregana, dozu možete povećati na 2 do 3 kapljice 3 puta dnevno. Maksimalna doza je 12 kapi dnevno, nikada u jednoj dozi. Kontinuirano ulje divljeg oregana uzimajte maksimalno 15 do 20 dana, nakon toga napravite pauzu od 7 do 10 dana, pa postupak možete ponoviti naravno iz početka. Prvu stvar što morate znati, većina prirodnih lijekova koje vi konzumirate su nažalost izuzetno loše kvalitete i nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Nažalost, vi se svi jadni trudite nešto kupovati, čuli ste puno puta na mome kanalu, more prirodnih lijekova. Nažalost, po mom znanju 95% ili oko prirodnih lijekova što vi kupujete kompletno smeće i nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Prevedeno znači, uzimate prirodne lijekove kao i ulje oregana,
u nekoj formi, vi odmah mislite da će vam pomoći, a zapravo je jako niske kvalitete. Ključno je da shvatite da morate kupiti bilo koji prirodni lijek, tako i ulje od oregana u 100% organskom podrijetlu od onih najboljih svjetskih proizvođača za koje mi znamo da imaju izvanredne kvalitetne proizvode. I vi kada kupite visoko kvalitetni proizvod od ulja oregana, onda će vam pomoći. Šanse za to su vam minimalne, jer većina ovih na tržištu su jako loši, reklame vama prodaju što trebaju prodavati, oni naravno zarađuju enormne količine novaca, a vi jednostavno ne znate koje ulje od oregana je kvalitetno i sigurno. Međutim, postoje, za njih se morate potruditi i ove zdravstvene blagodati samo dolaze od visoko kvalitetnih 100% organskih proizvoda ulja oregana. Šesto su protuupalni i antioksidativni učinci. Ulje oregana također je snažno protuupalno i antioksidativno sredstvo. Isti spojevi koji nude antimikrobna svojstva također pomažu u smanjenju upale u tijelu. Spoj koji se naziva karbakol ima mogućnost smanjiti upal u tijelu i značajno smanjuje upalne markere. Uz to visoko antioksidativna sposobnost samoga ulja oregana pomaže u borbi protiv oksidativnog stresa koji je povezan s nizom kroničnih bolesti, uključujući bolesti srca i raka. Ovaj dvostruki protuupalni i antioksidativni učinak doprinosi cjelokupnom zdravlju i može pomoći u sprječavanju kroničnih stanja i još jedna blagodat ulja oregana je pomoć zdravlju, srcu i krvnih žila. Broj jedan uzrok smrti i oboljenja u modernom svijetu su naravno bolesti srca i bolesti krvnih žila. Studije pokazuju, ako koristite na izvanredan kvalitetan pravilan način, ulje od oregana pomoći vam zdravlju srca i krvnih žila, prevedeno znači moglo bi vam pomoći čak smanjiti rizik od krvnih ugušaka, kontrolirati visoki krvni tlak i to je još jedan od onih prirodnih načina kojeg vi možete koristiti za zdravlje srca i krvnih žila. Ja sam na mome kanalu u zadnjih 5 godina barem nekoliko stotina video zapisa napravio ciljano za bolesti srca i krvnih žila u prirodnim liječenjima, jer znam da su one najgore bolesti modernog čovjeka zajedno sa moždanim udarom, dakle srčani udar, moždani udar, tumori raznih vrsta, isto tako bolesti jetre, visoki krvni tlak, dijabetes, to su vodeće ubojice, naravno uz lijekove modernog čovjeka. 7. će biti za respiratorne bolesti poput bronhitisa i upale sinusa. U pola litre vruće vode uspite 2 do 4 kape ulja divljeg oregana. A zatim udišite vodenu paru do 5 minuta. Ponovite postupak 2 do 3 puta dnevno. Nikada ne sipajte ulje divljeg oregana direktno u nosne otvore i pripazite da vodena para ne dođe u kontakt s očima. Pored udisanja ulje se uzima i interno do 12 kapi dnevno, uz žličicu maslinovog ulja ili kokosovog ulja. Doziranje kod djece. Ulje od divljeg oregana mogu koristiti i djeca od 3 godine i naviše. Veoma je učinkovito kao prevencija kod infekcija bolesti koja idu djeca, specijalno vrtić i školu. 1 kapu ulja pomiješate sa žlicom maslinovog ili kokosovog ulja i obavezno dobro promiješajte dok se ulja u potpuno ne sjedine. Tako ćete maksimalno izbjeći neugodan osjećaj koji inače prisutan prije konzumacije. Objasnite djetetu da ulje odmah proguta, odnosno da ga ne drži i ne mučka u ustima. Nakon toga odmah dajte djetetu čašu hladne vode, organskog mlijeka ili kefira i postupak ponovite 2 do 3 puta dnevno nakon obroka. Ja imam sina koji ima 11 godina i naziva se Adrian, on će sad ići u 5. razred osnovne škole. I praktično od 1. do 4. razreda osnovne škole u redovitim intervalima jako lako su se širile te infekcije gornjih dišnih puteva, specijalno tamo negdje kasno jesen i početak zime. Te infekcije se jako učestalo šire jer ni ova djeca jadna nemaju nikakav imunitet, jedu jako lošu hranu i onda je ova situacija lako, ajmo reći, zapaljiva jer se šire nevjerojatan broj bolesti. Čak ove godine u razredu moga djeteta i zapravo u cijeloj školi su se pojavile neke bolesti koje nisu se vidjele 30-40 godina unatrag. Puno toga mi radimo loše, mi kao roditelji ne odrađujemo svoj dio posla, ne radimo s djecom, ne kontroliramo djecu, ne učimo ih što je zdrav način života. Mi njih prepustimo
internetu, televiziji, gledanju mobitela cijeli dan, jedu izuzetno lošu hranu. Ja se stvarno bojim za ovu današnju generaciju, ja ne znam šta će to biti za 10-20 godina, sigurno će sve ove bolesti biti još puno gore i puno ozbiljnije. Jedan od onih načina koji čak možete kao prirodni lijek koristiti kod djece, isto oregano ulje. Ključ je, rekao sam, 100% organsko eterično ulje. Kada se uzima oralno, ako nemate kapsule, tablete i slično, i ako imate izvanredno oregano ulje, morate ga prvo promiješati sa nečim što se naziva ulje nosača ili nosiva ulje. U velikom broju slučajeva može biti maslinovo ulje, može biti kokosovo ulje, ona ulja koje možete progutati. Lijepo se promiješa, može samo jedna kap, lijepo se promiješa, proguta i nakon toga popijete dovoljno vode da malo pročisti ovaj gornji samo grlo i ždrijelo, da ne bude neugodno i moglo bi vam značajno pojačati imunitet i smanjiti rizik od onih respiratornih infekcija, specijalno recimo ovo je preporučeno u jesen i zimu. 8. Oregano ulje za kožne bolesti. Akne, prištići i upalni procesi na koži. Dodajte nekoliko kapi ulja divljeg oregana, prirodnom tekućem sapunu ili prirodnom toniku za lice. Operite lice sa tekućinom ili ga samo nanesite na problematični dio kože, te pripazite da pripremljena tekućina ne dođe u dodir s očima. Nakon što ste oprali lice i dobro ga osušili, možete u manjoj posudi promiješati jojoba ulje ili aloe vera gel za par kapima oregana ulja. Dobro promiješati i nanijeti na lice ili problematični dio kože. Razblaženo ulje nemojte utrljavati, već samo blagim pokretom nanesite. Ovo možete ponoviti 1 do 2 puta na dan, po mogućnosti ujutro ili uvečer prije spavanja. Ako se javi iritacija, prilikom nanošenja treba prekinuti nanošenje i ulja divljeg oregana, ga uzimati samo interno. Ovo prevedeno znači, ulje oregana vam izvanredno za kožna oboljenja. Isto tako ako imate akne, mitesere i slične vrste poteškoća, možete ga koristiti na koži. Uvijek je prva preporuka, što god da koristite, da napravite prvo jedno kratko testiranje na vašoj koži, da li recimo ulje oregana, kojeg možda vi u svom životu nikada niste koristili, vam je odgovara. U najvećem broju slučajeva će biti sasvim u redu. Dakle, pomiješate eterično ulje oregana sa aloe verom i jojoba uljem i manju komadić toga stavite samo na malu kožu. Bilo gdje, samo mali komadić i pričekajte pola sata, sat vremena, čak i manje. I ako vidite da je situacija sasvim u redu, znači da je možete stavljati na kožu gdje god hoćete. Da se slučajno pojavi crvenilo, svrbež, slično, znači da ste alergični na oregano ulje, najvjerojatnije, i onda ga nećete naravno koristiti. Međutim, za veliki broj od drugih osoba, to vam je praktično 99% osoba, vi smijete koristiti oregano ulje i za čišćenje vaše kože, smanjivanje, rekli smo, ovih kožnih poremećaja, akna, prištića, mitesera. Ključ je to prakticirati recimo 1 puta dnevno. U velikom broju slučajeva nemate ni one prirodne, ajmo reći, sredstva za čišćenje, nego kupujete one kemijske otrove u drogerijama i slično, nanosite na kožu. Ako već nemate prirodno sredstvo za čišćenje, čak i ovaj tekući sapun standardnog tipa ili nešto, samo kapnite malo ulja, s njime operete lice, posušite i onda morate namazati oregano ulje, ali koje je razblaženo sa, rekli smo, jojobom ili aloe verom, i onda stavljamo na akne, mitesere i slično, i situacija će biti puno bolja. 9. Ugrizi životinja. Ulje od divljeg oregana je nevjerojatan antiseptik. Spasno je kod ujeda pasa ili drugih životinja. Niti jedan drugi antiseptik nema toliku moć kod ovakvih infekcija kao ulje divljeg oregana. Ono smanjuje inflamaciju i smanjuje bol odmah nakon nanošenja. Pritom neutralizira toksičnost ubrizganog otrova ili sekreta. Obavezno potražite liječničku pomoć, jer su ovakvi ujedi veoma opasni zbog visokog sadržaja mikroorganizama u ustima. Ranu dobro operite odgovarajućim sredstvom, a nakon ispirane rane dobro natopite ranu razblaženim uljem od divljeg oregana. Postupak možete ponoviti nekoliko puta dnevno. Popratno djelovanje ulja je čak i zaustavljanje krvarenja. Ovo je isto verzija koju veliki broj vas nije znao. Dakle, ne daj Bože, ugrizi nekih životinja ili slično, ulje oregana vam tu može pomoći. Isto ga ne nanosite direktno tako kako je u 100% koncentraciji, nego ga prvo razblažite, očistite ranu i onda možete razblaženo eterično ulje
namazati i na kožno oboljenje, mogu bi krasno i brzo uništiti one štetne potencijalne nuspojave ili probleme koje nastaju nakon ugriza, nećete vjerovati. Još jedna informacija koja je jako bitna. Ulje oregana vam isto tako djeluje protiv artritisa. Ulje od divljeg oregana je jak antiinflamatorni agent i postiže ove efekte kako vanjskom, tako i unutarnjom upotrebom. Studija obavljena u Phytotherapy Research prikazuje da ulje od oregana ima svojstva poput morfina, te ubozava bolove. Nježno utrnjajte razblaženo ulje divljeg oregana na zahvaćene zglobove ujutro i prije spavanja svakoga dana dok se stanje ne poboljša. Ulje možete uzimati interno, no ne više od 12 kapi dnevno, 3 puta po 4 kapi na dan nakon obroka. Isto tako ulje divljeg oregana ne smijete primjenjivati duže od 20 dana, nakon toga morate raditi pauzu od 10 dana. Artrotske promjene, svi ih imate, ja vam svaki dan liječim pacijenta od artrotskih promjena. Ulje oregana, rekao sam vam, možete ga opet razblažiti, staviti na vaše zglobove. Opet može biti sa jojoba, može biti sa maslinovim uljem, može biti sa kokosovim uljem. Promiješajte, namažete na koljena, kukove, leđa ili slično, ili kupite kapsule, tablete pa ih uzimate oralno, može vam pomoći. Prirodni lijek za artrozu, artrotske promjene zglobova, ko bi rekao. Još par bitnih informacija. Ulje oregana je 11. za loš zadah. Uzročnik loših zadaka primarno može biti infekcija usne šupljine. Međutim, može se razviti i kao rezultat lošeg balansa u unutrašnjim organima i loš zadah se može prenijeti direktno iz trbuha. Činjenica je da ljudi imaju problema sa konstipacijom, imaju loš zadah. Ovo je specifično za one ljude koji neredovito prazne crijeva. Ulje divljeg oregana uništava širok opseg oralnih patogena, što je potvrdilo istraživanje Weber State sveučilišta. Dobite četkicu za zube s razblaženim uljem divljeg oregana i protrljajte zube i desni na ovaj način. Loš zadah bi mogao nestati momentalno. Također, redovna upotreba spriječit će informaciju plaka. Ako je uzrok loš zadaha drugačiji, ulje treba uzimati interno u propisanim dozama. 12 je bromidrozis ili prekomjerno zdrojenje ili neugodni mirisi. Razblaženo ulje oregana nanesite na mjesta prekomjernog znojenja, ispod pazuha, na preponima i stopalima. Izbjegavajte nanošenje nakon depilacije ili brijanja. Ulje divljeg oregana je prirodni deodorant, pomaže u smanjenju znojenja, a istovremeno uništava mikrobe, gljivice koji su glavni uzročnik negativnih mirisa. Eterična ulja oregana može biti čak prirodni lijek za upal uha. Nećete vjerovati, upale uha, neugodni mirisi, loš zadah, uralna šupljina i puno toga nama radi eterično ulje oregana. Ovo su samo neki od zdravstvenih blagodati koje se primjenjuju. Rekao sam, ključ je da znate kako pravilno koristiti ulje od oregana. A kako vi ulje od oregana trebate koristiti? Prije svega, ulje oregana je dostupno u gelovima, kapsulama, tinkturama i kao ulje. Zdravstvene blagodati dolaze samo od 100% organskog eteričnog ulja vrhunskih svjetskih proizvođača. Prije upotrebe eteričnog ulja oregana na koži uvijek ga promiješajte sa uljem nosača poput kokosovog ulja ili ulja jojobe. To pomaže smanjiti rizik od iritacije i nuspojava razređivanjem ulja. Da biste ga koristili lokalno, promiješajte 3 kapi nerazređenog ulja s malom količinom oregana i ulja nosača, zatim nanesite lokalno trljanjem u kožu preko zahvaćenog područja. Vaše ulje, doza oregana ovisit će o stanju koje liječite. U obliku kapsula oralni dodatak emulgiranog oregana je oko 600 mg dnevno, uzima se u 1 do 2 doze. Možda da ovo zapamtite, ovo su sad informacije za kraj. Imate više opcija liječenja konzumacije. Rekli smo, ako nanosite na kožu, morate ga prvo razblažiti. Da to jednostavnije shvatite, uzmete recimo jednu malu žučicu maslinovog ulja ili kokosovog ulja i samo 2 do 3 kapi eteričnog ulja ide unutra, promiješa se i onda možemo stavljati na lokalnu primjenu, specijalno na koži. Kada ga koristite direktno kao kapsule, najčešće će imati prikazano onim kapsulama, onim uputama kako se pije dnevno. To je puno jednostavnija verzija, popijete i slično. Sad ću vam dati jednu krasnu recepturu čaja od origana.
Tradicionalna upotreba listova origana je priprema čaja za poboljšanje probavnog sustava i mnogih drugih poteškoća. Možete kupiti unaprijed pripremljeni čaj od origana ili napraviti vlastiti namakanjem 15 grama lišća origana u 250 ml vode 5 do 10 minuta ili duže kako biste napravili jaču biljnu infuziju. Budući da ulje oregana može ometati druge lijekove, uvijek pitajte zdravstvenog djelatnika ili ga sigurno uzimati interno, ovisno o vašoj specijalnoj situaciji. Imate suhi oregano, možete ga staviti u 250 ml kipuće vode, možete staviti jednu manju, recimo malo veću samu žlicu oregana i lišća. I vi to možete natapati u toploj kipućoj vodi 15, 20 minuta, 30 minuta. Što duže lišće ili suho ili svježe lišće stoji u čaju, kasnije će on biti intenzivniji i bit će jači. Ono što ću vam preporučiti. Recimo stavili ste pola male do jednu malu žličicu suhog lišća oregana u 250 ml kipuće vode. Poklopili ste posudu, pričekali ste 15 minuta i onda sad taj čaj lijepo krasno procijedite. Kada ste ga procijedili, u njega smijete dodati jednu žličicu meda, promiješajte, pijete izvanredan prirodan čaj, koristite ga isto tako 15 dana zaredom, 15 dana pauze, mogu bi vam značajno pomoći. Još informacije za kraj, biti će potencijalne nuspojave samog ulja od oregana. Da biste spriječili negativne reakcije kože od primjene oregana, preporučuje se da prvo napravite mali test flastera ili koristite ulje nosače. Korištenje ulja oregana u velikim dozama može iritirati kožu i sluznicu. Ulje oregana djeluje kao emenagog, a kada se uzima u visokim dozama može dovesti do pobačaja i kod trudnice. Može utjecati na trudnoću, utječući na hormonalne izlučevine. Dakle, trudnice moraju izbjegavati korištenje. Ako je osoba alergična na bosiljak, metvicu, lavandu ili kadulju, može biti alergična na oregano. Preporučuje se napraviti upravo taj patch test, a ako se ikada pojave nuspojave, poput mučnene, vrtoglavice ili alergijske reakcije, odmah prestanite koristiti ulje oregana. I da ovo još jednostavnije shvatite. Svi vi koji ste teško bolesni, koji pijete velike količine lijekova i praktično ove prirodne lijekove ne smijete koristiti. A specijalno ne smijete koristiti bez znanja vaših medicinskih stručnjaka. Međutim, tu dolazimo do velikog problema jer niti jedan vaš medicinski stručnjak ne zna što su prirodni lijekovi. Generalno imate ili prirodno liječenje ili kemijsko liječenje. Jer ovi kemijski lijekovi, kada se u nekakvim istim segmentima sudaraju s ovim prirodnim lijekovima u tijelu, imat ćete velike probleme. I tu dolazimo do ono ključne situacije što je zdrav način života i prirodno liječenje. Jedina šansa da išta izliječite, pa koristiti čak i ulje od oregana, biti će da imate specijalne programe prirodnih liječenja koje su vama napravili vaši medicinski stručnjaki. Vi takvih stručnjaka praktično ne možete nigdje pronaći. Ja osobno 20 godina radim za pacijente iz cijelog svijeta specijalne programe prirodnih liječenja od nutricionizma do prirodnih lijekova za sve njihove bolesti i oboljenja. Vi ako niste u mogućnosti, naravno da vam ja radim programe, morate pronaći nekoga drugoga ko to zna napraviti. Opet, ista je situacija. 99,9% šanse su da nikoga nećete pronaći, pa onda ste sami jadni u muci, nemate dovoljno znanja, nemate dovoljno edukacije. Znate šta još radite, moji dragi gledatelji? Kupujete enormne količine tih prirodnih lijekova koji su kompletno smeće. Jedna interesantna informacija i ono što veliki broj vas ni ne zna. Ja zadnjih 5 godina radim na YouTube kanalu i na YouTube kanalu danas imate mome oko 4200 video zapisa o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. U međuvremenu se dogodilo da je barem nekoliko desetaka kompanija iz svijeta mene osobno kontaktiralo, ne bi li ja reklamirao njihove proizvode preko moga YouTube kanala. A znate koliko sam ja proizvoda do sada reklamirao na mojim videozapisima preko YouTube kanala? 0, moji dragi gledatelji. A bilo je 10-ak ponuda gdje su mi nudili i prilično velike novce da bi ja vama reklamirao nekakav proizvod koji nije dobar. Ja to naravno nikada nisam napravio jer znam na osnovu mog iskustva 20-ak i kusur godina da velika većina tih prirodnih lijekova su kompletno smeće. Vi ćete sad danas kupiti u drogeriji, dućanu, trgovina lijekove i mislite da ste kupili minerale, vitamine, prirodne lijekove, zapravo nema nikakve koristi. Ključ je da shvatite da postoji jako mali
postotak izuzetno visoko kvalitetnih dodataka prehrane. Međutim, hvala Bogu, njih ima. I samo trebate znati koji su to proizvođači koji proizvode visoko kvalitetne prirodne lijekove. Još jedna informacija, to sam rekao puno puta, sada ću reći ovako vama koji me pratite redovito. A ovo se specijalno događa u mojim krajevima. Ja sam iz Hrvatske i u ovim okolnim zemljama bivše Jugoslavije, Balkana nam se redovito pojavljuju reklame, mene osobno stavljaju određene kriminalne organizacije na svoje proizvode. Dakle, kriminalne organizacije, firme naprave nekakvu tabletu, kremicu, kupe ko zna gdje i zaljepe mene. Nađe me na internetu, stave na nekakav proizvod i onda zarađuju nenormalne novce na osnovu moga imena. U zadnjih 5 godina bilo je nekoliko desetaka takvih proizvoda, svako malo izađe neki novi proizvod koji ja pod navodnicima reklamiram, što naravno nikad nisam, a ljudi su nesvjesni. Dakle, ne educirate se, uzimate loše prirodne lijekove, čak mene vidite negdje zaljepljenog, tako? I onda ja kao prodajem nešto što zapravo nisam. Ja ću prvi, drage volje, preporučiti vama prirodni lijek koji će biti izvanredan. Međutim, od tih najboljih svjetskih proizvođača koji proizvode najbolje prirodne lijekove, meni još uvijek nitko nije kontaktirao. Ako me nekad i budu kontaktirali, ja ću, drage volje, onda vama preporučiti prirodni lijek koji je dobar. Do sada nikada nisam, jer znam da je većina toga katastrofa, zato vodite računa, budite pametni, educirajte se, čitajte knjige, imate moje 2 knjige o zdravom načinu života i generalno šta god da se dočepate od zdravog načina života i prirodnih lijekova, specijalno knjiga, ukoliko pratite mene i ovakve osobe u svijetu koje vas educiraju putem interneta, onda ćete znati što je zdrav način života i prirodni lijekovi, onda vi odlučivati što je to. Nažalost, takvih osoba je malo, meni vam je osobno teško gledati vas, svu svoju ušteđevinu, svu svoje novce bačate na stvari koje ne bi trebali, zato nemojte kupovati stvari na pamet, nemojte kupovati stvari preko reklama, iako se to zovu prirodni lijekovi, jer ne pomažu. Puno puta su čak štetni, a vi radite na pamet. Hvala lijepo, moji dragi gledatelji, što me pratite me i dalje do druge emisije. Ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate 2 mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato, ukoliko želite, nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam, drage volje, pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam, drage volje, pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.